očekuje se da to probijanje ne bi bilo više od par mjeseci, što je jako dobro. A rok je, kao što znamo, srpanj iduće godine, znači hoće li biti srpanj ili kolovoz, rujan, mislim da nije ovaj veliki problem. Što se tiče pristupnih cesta, odnosno pristupnih cesta i obilaznice Stona, sve je srećom ugovoreno nakon prilično poteškoća koje se javljaju kod prijava na natječaj. I sad ova dionica oko samih pristupnih cesta do Sparagovića i pristupa na magistralu u Komarni ide dobro, već se buše i tuneli i tu je izvođač Štrabak, mislim da nemaju nekih posebnih poteškoća. Preostali dio, dakle treća i četvrta faza obilaznica Stona sa mostom kod Broca, također sad kreće, tu je bilo nekih poteškoća izvođača iz Grčke, tako da je imao određenih poteškoća za dolazak na gradilište, ali vjerujemo da i tu neće biti velikih odstupanja. U svakom slučaju, oni imaju ugovorene rokove koji se moraju držati, eventualno ova viša sila može produžiti za mjesec, dva dana.